U tijeku su radovi na postavljanju pametnih pješačkih prijelaza na području Svetog Ivana Zeline, koji će biti opremljeni kamerama kojima se detektira i prati kretanje prolaznika. Pametni pješački prijelaz znači da na sebi ima ugrađene senzore koji detektiraju prilazak pješaka i nakon što detektiraju pješaka počnu blicati svjetlosni znakovi pješkog prijelaza, s time da sam pješki prijelaz je dodatno osvjetljen sa LED rasvjetom. Znači nema zaustavljanja prometa, nego samo svjetlosni signal. Tako je, nema zaustavljanja prometa, samo dodatno upozorenje vozačima da se pješak nalazi u neposrednoj blizini pješačkog prijelaza. Pametni pješački prijelazi bit će postavljeni na 4 lokacije. Vrijednost radova je 230.000 eura, od kojih je Ministarstvo unutarnjih poslova sufinanciralo 40.000. Radi se o tome da pokušavamo povećati sigurnost pješaka u prometu i upravo smo krenuli sa 4 pametna pješačka prijelaza. Prvi koji je napravljen je u Blažedolu na skretanju prema Psarjevu. Građevinski radovi su završeni, ostalo je samo postaviti svjetlosnu signalizaciju i senzore. Sljedeći koji se radi, taj je u centru Svetog Ivana Zeline. Isto građevinski radovi su, ja bih rekao, završeni, također treba samo svjetlosnu signalizaciju i senzore. I još će 2 biti napravljena, jedan u Pretokima na samom početku i četvrti u Goričici u samom centru kod autobusne stanice. Pored ova 4, grad je aplicirao na natječaj Ministarstva unutarnjih poslova putem kojih bi se ostvarilo sufinanciranje za postavljanje pametnih pješačkih prijelaza na još 3 kritična mjesta na području Svetog Ivana Zeline.